Ali ja nisam fire, ja vam nemam čim ništa. Danas. Komo politikus prije svega. Središnja informativna emisija. Prvi na mjestu događaja. Uvijek u centru zbivanja. Soundset danas. Jednu stvar znam manje više što sam znao prije dvije godine, znam i danas. Gospodine, plaži. Čelična kancelarka Merkel propušta hrvatsku proslavu ulaska u EU. Njemačka raspisala tjeralicu za Perkovićem. Milanović ne odustaje od ograničavanja europskog uhidbenog naloga, tvrdi štiti branitelje, na nogama HDZ i crkva. Porazna statistika najviše ovisnika u Istarskoj županiji, slijedi Zadarska. Još 4 dana do punopravnog članstva Hrvatske u Europskoj uniji, a na burzi je 319.000 nezaposlenih. Ja sam Željka Šaponja, a vi slušate Soundset danas. Putujemo u Europu s balkanskom prtljagom. Kamen spoticanja je europski uhidbeni nalog i izručenje Josipa Perkovića. Njemačka policija je obnovila tjeralicu za agentom UDBA i nudi nagradu od 12.000 eura. Milanović ostaje pri svome. Kritike stižu od crkve i HDZ-a, a njemačka željezna lady otkazala dolazak na proslavu ulaska u Uniju. Poruka je jasna. Mi smo živi europsko jedinstvo, Samo nekoliko dana prije ulaska u Europsku uniju, HDZ i crkva još jednom su neformalno ujedinili snage i napali vladajuće zbog prijedloga zakona o europskom uhidbenom nalogu. Smatraju kako se sve radi protiv Perkovićeva izručenja. Jasno je što se pokušava napraviti. Dakle, kada vas netko optuži da štitite zločince, onda je to puno ozbiljnije nego kad neko lamentira ili priča o grijehu struktura. Dakle, optuženi ste da štitite zločince. Ja ne znam na koje se zločince misli, ja ne mogu prstom uprijeti ni u koga, a naročito ne u one za koje državno odvjetništvo kaže da nisu krivi. Izjavio premijer Milanović dodavši kako su DORH i POA već utvrdili okolnosti Perkovićeva slučaja. Iako ih je želio izbjeći, premijerove emocije su prevladale. Zločince su, kaže, štitili upravo crkva i HDZ. Evo sad ćemo predložiti promjene Ustava, jer HDZ očito ne želi ili se ne usudi dati amandman na ovaj zakon o izručenju. Strah ih je. Pa neka se vode sudski postupci. Ali ja vam jamčim da na tim postupcima nitko od vas neće biti ni svjedok, a kamoli nešto više. Ali da će ih biti masu iz HDZ-a i iz drugih struktura. Želite to? Tjerali ste lisicu i stjerat ćete King Konga. Milanović je ponovno istaknuo kako HDZ samo produbljuje ideološku podjelu. Ovdje se radi o vrlo jasnim interesima i objektima zaštite za koje se HDZ-u, a nakon ovog jučer mogu reći i crkvi, zaista fučka, jer da im je i malo stalo do toga, razmišljali bi na ovakav način, a mi u svoje ruke preuzimamo sve moguće postupke. Prijedlog zakona o europskom uhidbenom nalogu bit će izglasan u petak onako kako je predložen, s početkom rokova od 2002. godine, rekao je premijer i dodao kako je cilj zaštititi branitelje. Stav Europske komisije po tom pitanju negativan, no premijer ističe. S time može imati problema netko u Europskoj komisiji, oni to automatski tako gledaju, ali to nas neće pokolebati. Nesporazumi će biti sa Europskom komisijom svaki tjedan. Poljoprivreda, promet, to je potpuno normalan način života. A premijer i Angela Merkel neće se pogledati oči u oči. Naime, njemačka kancelarka u međuvremenu je otkazala dolazak u Zagreb na svečanost ulaska Hrvatske u Uniju. Iako je nedolazak službeno objasnila nedostatkom vremena, špekulira se kako neće doći upravo zbog Perkovića. I dok premijer nije komentirao Angelinu košaricu, ministre njezina odsutnost baš i ne brine. Anka Mrak-Taritaš i Željko Jovanović. Pa bilo bi dobro da dolazi, ali evo, bit će što će biti, jel? Pa vjerujte mi, nisam uopće razmišljao o tome. I na kraju balade, s Merkel ili bez nje, 30. lipnja Hrvatska slavi ulazak u Uniju, a koji nas košta oko 6 milijuna kuna. Soundset danas. Oko uhidbenog naloga i priče za izručenje Josipa Perkovića njemačkom pravosuđu reagirala je Justicia et Pax, ogranak Hrvatske biskupske konferencije koji se bavi političkim pitanjima. Justicia et Pax tvrdi da ova vlast baštini komunistički mentalitet, zbog čega se, kažu, štite komunistički zločinci poput Josipa Perkovića. Iz Justicije Dubravka Perković Štefanjec. Uistinu je tužna spoznaja da hrvatska vlast po svom političkom mentalitetu nije spremna za ulazak u Europsku uniju. U pregovorima koji su bili teški i zahtjevni i u kojima je najvažnije bilo ostati vjerodostojan
nije sudjelovala. A je li Franjo Tuđman veći komunist od premijera Milanovića jer je prvi hrvatski predsjednik abolirao upravo Perkovića te ga postavio za suradnika Gojka Šuška, predsjednik komisije HBK institucije PAX Vlado Košić pojašnjava. Bila su to neka teža ratna vremena kada je bila deviza ujedinimo se svi da se obranimo od zajedničkog neprijatelja. I u tom su sigurno mnogi pomogli. Za one kojima nije jasan politički i društveni relativizam protiv koje se crkva žestoko bori, evo objašnjenja relativizma na biskupski način. Nije nemoguće da neki sudionik jednog zločina se okrene i bude čak branitelj u odnosu na drugi zločin. Međutim, to ne niječe istinu da ako je počinio u prijašnjem životu zločin, da je on aboliran, pogotovo kada se radi o ubojstvima. Na kraju HBK apelira na vladu da povuče prijedlog izmjena zakona o pravosudnoj suradnji sa zemljama članicama Europske unije. Soundset danas. Osim u Banskim dvorima o takozvanom Perkovićevom zakonu raspravljalo se i s druge strane Markova trga. Oporba tvrdi da smo osramoćeni nedolaskom Angele Merkel, a da smo zbog pojedinaca koji je osumnjičen za ubojstvo hrvatskog emigranta Stjepana Đurekovića 1983. osramotili hrvatski obraz, bivša premijerka Jadranka Kosor. Previše okolnosti koje ukazuju na umišljaj. Laburist Dragutin Lesar. Imamo problem s vjerodostojnošću Republike Hrvatske. HDZ-ov Gordan Jandroković. I sada dobivamo poruku iz Njemačke. Isti dan povećati nagradu za traženu osobu i otkazati dolazak kancelarke Merkel. Zar nam to treba? Zašto ste ulazili u takve stvari i štitili pojedinca na uštrb državnih interesa? No bez obzira na negodovanje, zakonske izmjene o europskom uhidbenom nalogu naći će se pred saborskim zastupnicima. Soundset danas. Ostanite uz vaše zvučnike i načulite uši. Slijedi brzi pregled vijesti iz Hrvatske i svijeta. Nema produljenja roka za predaju papira za legalizaciju bespravno izgrađenih objekata, poručila je ministrica graditeljstva Anka Mrak-Taritaš. 36. poruka za sve Hrvate, zaista 36. je zadnji rok. Predajte zahtjeve, uđite u postupak legalizacije oni koji imaju bespravno napravljene kuće. Do 30. lipnja traje javna rasprava o uvođenju zdravstvenog odgoja, a o svemu se oglasila Zagrebačka nadbiskupija. Mailom su pozvali vjernike da kritiziraju spolni odgoj, a ujedno su dali i upute što je sporno u kurikulumu zdravstvenog odgoja čiju primjenu je nedavno poništio Ustavni sud. 300-tinjak pirotehničara iz 27 privatnih tvrtki su u štrajku jer žele 1000 kuna veću plaću, kao i kolege iz javnog sektora, a jer nose glavu u torbi radeći svoj posao. Stjepan Tadić iz sindikata humanitarnog razminiranja. Do sad smo popuštali, jer sad je vrijeme da država jednostavno uvede red u ovo zanimanje, to jest u ovu profesiju. SAD u lovu na Edwarda Snowdena. Kontaktirali su Ekvador jer je njihov bivši zaposlenik Nacionalne sigurnosne agencije od te zemlje zatražio azil. SAD traži njegovo izručenje jer je odao tajnu kako nadziru građane putem društvenih mreža, a Ekvador još razmišlja o Snowdenovom zahtjevu za azil. Soundset danas. Droge predstavljaju pakao iz kojeg rijetko tko pronađe izlaz, a broj ovisnika raste iz godine u godinu. Najviše ih je u Istri. Kako bi se probudila svijest o tom problemu, obilježava se Međunarodni dan borbe protiv zloporabe droga. Važan je represivni dio koji će drogu i dilere sklanjati s ulica. Međutim, jednako je važan i edukativni dio ove priče jer djeca moraju biti svjesna posljedica koje droge uzrokuju. Poručila je ministrica socijalne politike i mladih Milanka Opačić te dodala. Mislim da će toj edukaciji doprinijeti i ovaj zdravstveni odgoj u školama koji nije samo i nažalost sveden samo na jedan dio, na samo jedan modul. Jedan od modula je naravno i ovisnost, između ostalog i o drogama koje bi djeci u školi trebali dati dostupnost informacijama, a neovisno o tome znam da svake godine u škole dolaze i djelatnici policije koji isto tako djeci na jedan vrlo pristupačan način govore o tome što su droge. Posebno zabrinjavajuće su sintetičke droge koje su sve dostupnije, ali i jeftinije od kokaina i heroina. Također, sve više tih droga se miješa s raznim izuzetno štetnim sastojcima koji se mogu pronaći među kuhinskim sredstvima za čišćenje. Što se tiče broja
broja ovisnika po županijama, dr. Marija Nerceg iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo kaže. Najveće stope se bilježe u Istarskoj županiji gdje je zabilježeno 514 ovisnika na 100.000 stanovnika. Zatim najveća rasprostranjenost potom u Zadarskoj županiji sa 450,5 na 100.000 stanovnika, a onda imamo u Primorsko-goranskoj županiji, Šibensko-kninskoj županiji, potom grad Zagreb sa 317,8 i Splitsko-dalmatinska županija i Dubrovačko-neretvanska. Nažalost, najveće zapljene kojima se hrvatska policija može pohvaliti vezane su uz marihuanu, a u pritvoru najčešće završe što punoljetni, što maloljetni konzumenti lakih, tako i teških droga, no potrebno je problem sasjeći u korijenu koji se zove diler i edukacija mladih. Soundset danas. Ministarstvo znanosti i obrazovanja potpisalo je ugovor s 25 instituta o financiranju do 2015. Za te tri godine osigurano je 150 milijuna kuna. Novost je ta da model s državnog upravljanja prelazi na model državnog nadziranja. Ovi ugovori su važni kako bi hrvatski projekti bili uspješniji na međunarodnom tržištu, poručuje ministar Željko Ivanović. Hrvatska znanost mora biti međunarodno prepoznata. Ukoliko nije međunarodno prepoznata, pitanje koji je smisao takvih projekata. Ivanović je potom učiteljski strogo najavio kako se 150 milijuna kuna tijekom tri godine neće olako predati u ruke ravnatelja instituta. To je koncept državnog nadzora, ne državnog upravljanja. Neće ministarstvo upravljati znanošću, ali će nadzirati način na koji se ta sredstva troše. Soundset danas. Vrijeme. Sutra pretežno sunčano, u južnoj Dalmaciji je moguć lokalni kratkotrajni pljusak. Jutarnja temperatura od 6 do 11 stupnjeva, na Jadranu do 20, dok će dnevni maksimalac u unutrašnjosti biti 22, na Jadranu će biti oko 28 stupnjeva. Soundset danas. Soundset danas realizirao Alen Završki, novinari Aleksandar Ajdarić, Bruno Perić, Matija Trupinović i Davor Rendulić. Emisiju uredila Željka Šaponja. Snimku poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Slušali ste Soundset danas. Soundset danas.